početku je postojala riječ i riječ je bila s Bogom i riječ je bila Bog. Ona je bila s Bogom od samog početka. Sve je nastalo po njoj i ništa nije nastalo bez nje. U njoj je bio život i taj život bio je svjetlo ljudima. Svjetlo sja u tami i tama ga nikada nije mogla ugasiti. Bog je poslao čovjeka po imenu Ivan. On je došao kao svjedok da posvjedoči o svjetlu, kako bi svi mogli vjerovati po njemu. On sam nije bio svjetlo, nego je došao da svjedoči o svjetlu. To istinsko svjetlo koje prosvjetljuje svakoga čovjeka dolazilo je na svijet, bilo je na svijetu i svijet je po njemu nastao. Ali ga svijet nije prepoznao, došao je k svojima, ali ga njegovi nisu prihvatili. A svima koji su ga primili, on je dao pravo da postanu djeca Božja. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ne po ljudskoj želji ni odluci, nego od Boga. I riječ je postala tijelo i nastanila se među nama. Vidjeli smo njegovu slavu, slavu jedinorođenog sina, punog milosti i istine. Ivan je svjedočio o njemu i rekao: ovo je onaj o kojem sam govorio, onaj koji dolazi poslije mene, veći je od mene, jer je postojao prije mene. Od njegove punine svi smo mi primili milost za milošću, jer zakon je dan po Mojsiju, a milost i istina došle su po Isusu Kristu. Boga niko nikada nije vidio, ali ga je objavio jedinorođeni sin, koji je jedno s ocem. Ivanovo svjedočarstvo bilo je ovo: kad su Židovi iz Jeruzalema poslali svećenike i levite da ga pitaju tko je, on nije poricao, nego je otvoreno rekao: ja nisam Krist. Pitali su ga: pa tko si onda? Jesi li Ilija? Odgovorio je: nisam. Jesi li prorok? Ne. Rekli su mu: tko si onda? Moramo dati odgovor onima koji su nas poslali. Što kažeš sam o sebi? Ivan odgovori: ja sam glas koji viče u pustinji, pripravite put Gospodinu, kako je rekao prorok Izaja.